Moram reći da mi je od prvog dana kada sam se počela baviti politikom bilo posve jasno da je komunikacija s javnošću izuzetno važna, na koji način prezentiraš svoj rad i sebe kao osobu. Naravno da u samom početku svi mi koji se počinjemo baviti politikom ne znamo sve zakonitosti toga rada. Vrlo je teško u početku definirati ili sažeti svoje misli u jednu izjavu za medije od 10 ili 20 sekundi, ali naravno sve je to stvar vježbe i stvar primanja dobrih savjeta od stručnjaka. Danas naravno je to puno jednostavnije, a mogu reći također da je u početku kada sam se počela baviti politikom i to prvo lokalnom, nije postojala komunikacija preko društvenih mreža, nego isključivo putem medija i moram reći da mi ove mogućnosti puno znače jer volim izravnu komunikaciju s ljudima, volim čuti što ljudi misle i volim im ako mogu pomoći i kroz takve vidove. Budući da sam bila saborska zastupnica i zastupnica sam sad u Europskom parlamentu, mislim da mogu dosta dobro sažeti i taj rad i napraviti usporedbu između dvije institucije. Svaki od tih radova ima svoje prednosti i ograničenja. U Saboru su prisutni svi mediji i zastupnici u stvari kada drže govor, njih mediji prate, ukoliko su dovoljno zanimljivi, budu popraćeni u medijima, dok mi u Europskom parlamentu smo svjesni da uglavnom nema hrvatskih medija, odnosno ima ih svega nekoliko i u stvari se pokušavamo na sve moguće načine dovijati kako bismo u stvari približili što mi to radimo za naše građane ovdje. Također, u Saboru se uglavnom raspravlja samo, a u Europskom parlamentu postoje mnogi drugi mehanizmi, odnosno kao zastupnik možeš vrlo konkretno doprinijeti svojim znanjem i svojim iskustvom, mijenjajući zakone kroz amandmane, pa je i tu dakle, vrsta rada drugačija. Kada sam postala zastupnica u Europskom parlamentu, ja sam si kao svoj zadatak zadala da je moj posao da Europska unija radi za ljude. Zanimaju me konkretne teme, po prirodi sam praktična osoba, dakle sve ono što čini svakodnevni život naših građana i što se mojim radom može na neki način unaprijediti. Pa sam prvo, naravno, obzirom da sam liječničke struke, se opredijelila za odbor koji se bavi zdravstvom i sigurnošću hrane, a potrošači su došli odmah nekako uz to, jer sam naprosto, kažem, vidjela da tu mogu dati svoj najveći doprinos. Kod nas mogu reći, kada uspoređujem potrošače, odnosno građane, i onaj glas koji dižu sa onim građanima u Europskoj uniji, može se općenito reći da naši potrošači, naši građani nisu toliko dobro informirani, nažalost. U Europi se, pogotovo u zapadnoj Europi, gdje tržišni sustav funkcionira puno duže nego kod nas, građani itekako glasno znaju izboriti za svoja prava, tako da je izuzetno važno da i kroz moj rad kao političarka i svih nas ostalih političara, kao i kroz nevladine udruge koje se bave pravima ovdje u slučaju potrošača, ali svim drugima, da se dakle građane upućuje kako mogu riješiti svoje probleme, koja prava imaju, odnosno osnažiti pojedinca da on postane svjestan da nije bespomoćan i da itekako na jednom, recimo tako, nemilosrdnom tržištu ima svoja prava koja može izboriti. Svjesna sam da dobra komunikacija svakog projekta je izuzetno važna. Mogla bih reći da je ključ uspjeha, jer je bilo do sada mnogih projekata koje su, recimo, najavljivani sa vlasti, bilo državne, bilo lokalne, ali nisu zaživjeli jer su u početku odmah, što se kaže, dočekani na nož i jer su došli u stvari u prvi plan odmah nekakve bojazni i možda neke lažne dileme kada je u pitanju nekakva promjena. Upravo zbog toga je izuzetno važno prvo teren dobro pripremiti, građane na vrijeme i uporno obavještavati o svemu, vrlo otvoreno i iskreno, i mislim da je to u svakom slučaju onda ključ za uspjeh. Također moram reći da nisam od početka, čim sam postala zastupnica, bila možda ovoliko prisutna u javnosti kao danas. Hoću reći da je za svaki rad
odnosno za prezentaciju svoga rada u javnosti, izuzetno bitno biti uporan, odrediti teme s kojima ćeš se baviti, o njima stalno govoriti, nametati se, da tako kažem, u javnosti svojim znanjem, svojom stručnošću, jer svaki PR je, mora imati određenu podlogu. Znači, vi možete s jedne strane uspješno iskomunicirati na početku nešto, dopasti se nekome u javnosti, međutim, ako ljudi vide da iza toga nema nikakvog sadržaja, da je to sve celofan i prazna priča, neće vam u konačnici vjerovati i nećete postići ništa. Dakle, izuzetno je važno odabrati teme i ono što još bih rekla da je bitno je da oni dokumenti na kojima sam ja radila imaju jako puno tehničkih dijelova koje je vrlo teško iskomunicirati građanima. Ja sam nastojala uvijek iz svakog dokumenta izabrati što je za građane važno, da znaju ako se ovaj zakon izglasa, što to nosi njima u njihovom životu i dakle na jedan građanima prihvatljiv način to iskomunicirati.